Ovo je priča o lobotomiziranju, zločinu kojim kukolj među učiteljima nastoji ubiti kreativnost naše djece i natjerati ih da prestanu misliti svojom glavom. Tema školske zadaće bila je voćka poslije kiše. I evo što sam ja napisao u toj školskoj zadaći. Nikad me još neka pjesma nije tako naljutila kao Cesarićeva pjesma Voćka poslije kiše. Prva je strofa u redu. Pjesnik se divi čaroliji koju čine kišne kapi na grančicama i lišću malene voćke obasjane suncem. On kaže, gle malu voćku poslije kiše, puno je kapi, pa ih njiše i blješti suncem obasjana čudesna raskoš njenih grana. Istina je, svijet je neposredno nakon kiše umiveniji, svečaniji, romantičniji, nježniji, mirisniji i ljepši. Ali druga je strofa naprosto uvredljiva. Sunce se skrilo i odmah katastrofa. On kaže, al nek se sunce malo skrije, nestane sve te čarolije. Ono je opet kao prvo, obično, jadno, malo drvo. Opće je poznata činjenica da boje ne postoje bez svjetlosti. Naravno da sve boje tamne i gase se kad sunce zađe. No u drugoj je strofi pjesniku drvo lijepo samo dok je nakićeno i dok blista. Kako je to površno i izvanjsko i jeftino, kako se usuđuje za bilo koje drvo reći da je obično malo i jadno, kako se usuđuje tako nešto reći za voćku. Jasno je meni da mi obični ljudi ljepotu najčešće primjećujemo tek kad je vidimo iz nekog drugog kuta, obasjanu nekom drugom svjetlošću. Ali Cesarić je pjesnik, veliki pjesnik i umjetnik upravo u tome da vidi ljepotu koja nije ukrašena blještavilom. Iz drugih njegovih pjesama znam da može vidjeti skrivenu ljepotu. I zato ne razumijem zašto je to u ovoj strofi zbog obične, bijedne rime odjednom zatajio. Naposljetku ne mogu mu oprostiti to podcjenjivanje voćke. Zato mislim da je ova pjesma drska uvreda svima nama koji volimo Cesarića, jer nas sasvim nepotrebno navodi da cijenimo krive vrijednosti. Ta je druga strofa mrlja na cijelom njegovu pjesništvu i dokaz kako i veliki pjesnici zbog rime mogu unakaziti misao. To je dakle bila moja zadaća. Bio sam vrlo ponosan na nju. Imao sam dojam da sam baš ja otkrio jednu malu napuklinu koju niko prije mene nije vidio u Cesarićevu pjesništvu. I jedva sam čekao da profesorica ispravi zadaće. A kad ih je napokon ispravila, bio je to teški šok. Nedovoljan jedan. I komentar profesorice. Što je to? Zadatak je bio analizirati pjesmu, a što si ti napravio? Bezobraznik jedan. Sram te bilo. I onda je na drugoj stranici još napisala, želiš li popraviti negativnu ocjenu? Pjesmu moraš analizirati onako kako smo učili, a to znači. I sad ide ono dosadno, ono grozno, ono zbog čeg nam je svaki sat jednako dosadan. Uoči i zapiši temu i vrstu pjesme. Izdvoji glavne motive u pjesmi i redom ih nabroj. Uoči i objasni pjesničke slike te ih razvrstaj na auditivne, vizualne, olfaktivne i taktilne. Uoči i objasni čime je postignut ritam u pjesmi. Uoči i objasni kakvu vrst rime pjesnik koristi i zašto. Na kraju napiši nekoliko rečenica o stilu i jeziku pjesme. Nemoj mislit, slušaj mene, misli mojom glavom, misli još mojom glavom, misli još mojom glavom. Nemoj mislit, slušaj mene.